Adonai, Gospodine naš, kako veličanstveno Tvoje je ime po cijeloj zemlji. Dojenčad klokoće o Tebi, mala djeca izvikuju pjesme, to prigušuje neprijateljski govor i ušutka ateističko brbljanje. Gledam u Tvoje makro nebo, tamno i ogromno, Tvoj ručno rađeni nebeski nakit, mjesec i zvijezde montirani u svojim postavkama. Zatim pogledam svoje mikro ja i zapitam se zašto mariš za nas? Zašto bacaš drugi pogled na naš put? Ipak si nas učinio malo nižima od anđela i okrunio nas slavom i čašću. Povjerio si nam da upravljamo Tvojim ručno izrađenim svijetom, sve si nam stavio pod noge, učinio nas upraviteljima ovaca i goveda. Čak i životinje u divljini. Ptice lete i ribe plivaju, kitovi pjevaju u oceanskim dubinama. Bože, sjajni Gospodine, Tvoje ime odjekuje svijetom. O Gospodine, naš vladaru, kako je silno ime Tvoje po svoj zemlji.